problem sa Wikipedijom i gender gapom, odnosno rodnim jazom koji se javlja kod nje, se dijeli na dva dijela. Prvi je što većinu uredništva čine muškarci, znači svi oni koji editiraju i pišu članke, a drugi je broj samih članaka o muškarcima i ženama, odnosno biografije koje uglavnom gledamo, odnosno čitamo na Wikipediji. U istraživanju 2018. koje je analiziralo 12 jezičnih verzija Wikipedije, 90% suradnika se rodno izjasnilo kao muškarci, a 8,8% kao žene i 1% kao drugi rod. Kad se gleda samo engleska Wikipedija, tu je omjer, odnosno razlika je nešto manja. Nekih 14% suradnika su žene, a 2% drugi rodovi. Što se sadržaja na Wikipediji tiče, on pati od pristranosti njezinih urednika, koji su uglavnom bijeli, straight, cis, muškarci, skloni STEM-u, koji govore engleski, pripadaju srednje i višoj klasi, većinom su kršćani, pa onda uglavnom i pokrivaju teme koje njih zanimaju. 2017. godine je bilo 1,5 milijun članaka biografija na Wikipediji, a svega 17,30% su činile članci o ženama. Većina članaka biografija na Wikipediji su biografije o muškarcima, u puno manjoj mjeri su o ženama. Samo u dvije kategorije su žene po broju nadmašile muškarca, a to su modeli i pornografske glumice, glumci. Znači tu su žene bile brojčano nadmoćnije. Stranica s popisom pornografskih glumica je bolje organizirana od stranice sa popisom žena spisateljica i takvi ono podaci, ima ih doista puno primjera. Pa mislim da se taj problem može riješiti različitim inicijativama uređivanja članaka na Wikipediji, koje se fokusiraju upravo na taj problem i koje bi zajedno editirale članke već postojeće, recimo sa ženskim biografijama ili nekim temama koje se tiču žena, bilo nekih pojmova, dokumenata, važnih datuma, i da se postojeći članci urede na način da budu oblikovani i jezično, na način da se koriste recimo imenice u ženskom rodu, a ne u muškom kada pričamo o ženama, da se i kategorije koje recimo, ne znam, predstavljaju određeno područje, da se tu koriste dvorodne imenice u smislu da označavaju i, na primjer, književnike i književnice, ne samo književnike. I osim toga, nadopuniti naravno i biografije i različite pojmove i važne događaje koji uopće ne postoje na Wikipediji. Wikipedija na engleskom je puno bogatija, na ostalim jezicima je tu još veći problem sa nedostatkom takvih sadržaja i tema, i mislim da inicijative koje se baš ciljano time bave da pomognu taj problem prikazati da bi bio vidljiviji, mogu zapravo povećati broj članaka i sam pristup pisanju članaka i korištenju određenog jezika. Neke inicijative, recimo ova poput naše, se upravo bavi tom problematikom i nama je uvijek jako zabavno na tim radionicama. Nije samo dosadno pisanje, proučavanje članaka, nego se jako lijepo i zabavimo i podružimo i razmjenjujemo i znanja i ideje, i mislim da se tako stvara i jedna zajednica koja stvarno može jako puno toga promijeniti. HRV inicijativa koja je počela u stvari s radom prošle godine je prvi put uspostavljena kao, recimo, pionirska u Hrvatskoj, jer je cilj bio okupiti više različitih organizacija, pojedinaca koji rade na raznim temama, pojedinki koje su imale
neka prethodna iskustva kao Tihana koja je organizirala već u Pariteru radionice i htjeli smo u stvari stvoriti neki krug ljudi koji bi mogli koordinirano i zajedno raditi ne samo na sadržajima, nego i na metodama kako učiti i kako biti produktivan zajedno, kako istraživati ovu temu i slične teme zajedno i kako davati podršku jedni drugima, što baš nije tipično, jer uglavnom ljudi editiraju Wikipediju individualno od doma i nemaju aspiracije da se koordiniraju u realnom vremenu. Mi smo se naravno naslonili na neka iskustva prethodna iz inozemstva. Ima relativno dosta inicijativa koja se na ovaj način pokušavaju baviti sadržajima. U ovoj radionici, webinaru koju sad radimo, cilj nam je bio da okupimo u Hrvatskoj kritičnu masu ljudi koji žele doprinositi ne jednokratno, tako da naprave jednu stranicu za jednu osobu ili za jedan fenomen, nego koji će moći stvoriti neku vrstu zajednice koja će onda imati neki kontinuitet i koja će imati neki veći impact. Jer i sada na Hrvatskoj Wikipediji i prije su postojali projekti koji su se bavili gender gapom u smislu dopisivanja sadržaja koji su deficitni, među kojima su sadržaji za žene. Međutim, izbor tih sadržaja je bio problematičan. Uglavnom su to bile biografije povijesnih figura, žena koje su pripadale nekim konzervativnim tradicijama, koje su, ne znam, bile ili fiktivne ličnosti ili su, ne znam, dijelom neke povijesti religije i nekih tradicionalnih vrijednosti. Bilo je relativno malo biografija i još uvijek je zapravo relativno mali broj biografija suvremenih osoba, fenomena, događaja, organizacija, i među njima posebno oni koji se tiču upravo borbe za ženska prava, za jednakopravnost LGBTIQ osoba, za pitanja koja se tiču emancipacije i slično.